Izbavi me, Gospodine, od opatanih koji si radio vrata mjedena i pohodio pred pakao i porao s njime da svjetlo sugledaju, koji bijahu mukama minski, vapijahu i govorahu, došao se Otkupitelju naš, koji bijahu mukama minski, po kojoj vjeti dari im Gospodine i svjetlo svjetna svjetla njima, koji bijahu mukama minski, Oče naš koji jesi na nebesima, svetce i na tvoje vrti kraje, sve tvoje bolivoja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruga naš svaga i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima naši i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Uvede nas u napas, nego izbavi nas od zla, od vrata paklenih, oslobodi te Gospodine. Počivali u miru, Gospodine uzdiži molitvu moju. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Pomolimo se. Molitvu nam, Gospodine, milostivo uzdiži, u sinu tvome, što si ga od mrtvih uskrisio. Raste po njemu naša vjera, daj da se u očekivanju uskrsi.